samo grude znaju moju bol i trublje. Kad umrem, voljet ću ih mudrije i dublje. Bratu je pročitao gospodin, pa ću ja dalje. Rijeka nezdravica, nepresušna, gasi nasušne, ljude, ptice, oranice. Nepresušna gasi nasušne, bez pjene, nježnije plavlje. Selo Dragičina spušta se putem uz lagan san, sve je skrito, sito, tajnom zakopčano. Oblaci po nebu rastu, rađaju kruh i vino, rujno. Pijetli se dozivaju od Ružića do Dragičine, neprestano. Ljubav i vjera, Kati. Zemlja te Hrvatska rodi za mene uz Božji blagoslov, s ocvjetanim prstenom vječnosti. Ljubili smo trnje i ruže istom mjerom, zavjetovani u ljubav iskona i vjerom. Evo još jedna pjesma, ja mislim da je ova, Kati, zove se Tvoja dobrota. U tvojoj kosi rađale su se zvijezde, nijeme do zore, živjeti treba zbog tvoje dobrote. I kad ruže sahnu od ljepote, blaženi su oni koji ljube pred oltarom domovine. Evo sad ćemo malo sa ovih ljubavnih tema na jednog hrvatskog vojaka. Zvona zvone, djevojke u bijelom s 1000 ruža, uz molitvu majke stoje pokraj sanduka uplakane. Otišle su s tobom tajne, zvijezde sjajne, noći zaljubljene, moj Stipane. A sad naš vječni Vukovar, mladi i stari nikada neće zaboraviti Vukovar. Mnoge usnule oči nikad više na rijeku Vuku neće doći, dok mnoge majke tiho s krunicom u ruci sahnu u samoći. Vukovar, skriven san za sve Hrvate, nemiran i očajan. Evo sad čovjek koji je privržen svojoj ljubavi, svojoj domovini, a sad i majci. Kaži, majko, što god možeš prije, zašto noću kraj prozora bdiješ? Gdje ti je osmijeh sumornoga lica, kako tugu u svom srcu kriješ? Nemoj, majko, nemoj, mila, tako, imaš kome, kaži sinu svome. Dok ja živim, budi sretna, mati, nemoj suze liti, nemoj tugovati. Prije rata, prije tuge ove, nisam znala što su brige, sine. Kad odjednom sve se okrenulo, na sve strane sirotinja gine. Regionalac, zar je važno gdje si rođen i gdje živiš sada? Svaki Hrvat na svijetu Hrvatskoj pripada. Tko to može osporiti da Hrvati nismo kad imamo tradiciju, svoj jezik i pismo? Sad je pjesma, zove se, hoće možda vi oprostite? Ja bi sad malo počinio. Ili ćemo još u prošlost? Ne bi ja. Ne, sad ću ja. Ajde, pusti Rebića oprostiti. A ovo je... Ali manje želio govoriti o knjigi, jer su prethodni sve rekli. Odnosno, može pročitati što nije čuo. Ja bih samo rekao i zahvalio se ovim gostima koji su se odazvali na moj poziv da mi dođu da veličaju ovo slavlje, jer ovo što se večeras dešava, odnosno što smo večeras se sastali ovdje, to je trebalo biti čak u 8. 9. mjesecu.
Ali ja, uslijed teške bolesti mog brata, tako je. Pošteno. Sad, u redu, veselimo se i želim da ostanemo, jer on je teško bolestan i ne znam da li ću ga naći živa. Prema tomu moje nije se veseliti, moje usne su veselje, srca nije. I ja želim da se vi malo veselite, da budete još. Zahvaljujem se gospodinu Božinoviću i gospodinu Rebiću. Ne bi trebali da raskopavaju ovo društvo veselo, tek smo počeli da sjedimo. Pa ja bih želio da još ostanete bar pola sata. Rebiću, doktore Rebiću, ja ujedno, ako se imam zahvaliti, imam i kazati kad ljudi pričaju da bi trebalo šutiti.